ty děvojky. Grazie, pinche sua sposa, con nomi con hijo e mena. Alan Ford, Sir Oliver, Jeremy Aise, Groove, Pop Rock, Proyeta! Patente, patente, može sve, jer ima najbolje agente. Super slavna, super tajna grupa Tete, prodavnici cvijeća ima svoje sjedište. Super slavna, super tajna grupa Tete, spremna je uvijek na nove podvige. Alan Ford je momak pravi, on je spretan za sve. U sirotištu on je odrastao, pozna nevolje sve. Znači, rečeno je da se novac mora podijeliti, ali prvo moramo odrediti propozicije. Znao sam da ćete početi petati. Sad su mu odjednom potrebne propsu. Ta riječ koju ne mogu izgovoriti. Očito znači prijevaru. Ali, dragi moj Bobiću, zar se nismo ovdje sastali da bratski podijelimo novac? Samo što nisam odriješio uzicu na kesi, a ti već govoriš o prijevari. Čemu ta sumnja? Zato jer ste nas uvijek do sad prevarili. Povukli ste nas za nos. Oh, što me skrija moj obraz? Nije lijepo što mi to kaže. Kad je uopće poznato da sam se uvijek očinski brinuo za sve vas, a sad kad smatram da ste dovoljno zreli da razumno trošite novac. Eto vidiš, i to je izraz simpatije što ih gajim prema vama, a osobito prema tebi, Bobi. Rekli smo da imamo 560 tisuća dolara. Kao prvo, 500 tisuća ide u blagajnu. Oh, znao sam to! Čini se da je taj novac unaprijed izgubljen za nas. Zašto si tako sumnjičav, tajni agente Bob Rock? Treba misliti na budućnost, u slučaju neke nesreće, bolesti, gubitka ruke, noge ili možda glave. Što ćemo onda? Plivati na suhom, potreban je novac kao prva pomoć. Plivamo mi na suhom, sa zdravim rukama, nogama i glavama. Znam da ćete dobiti više od mene, stoga otpada po 5000 dolara, ja ću se zadovoljiti ostatkom. Oprosti visosti, ali premda mi ne znamo računat kao vi, kako od 60.000 dolara ostane samo 30? Kad ćete vi sve progutati? Dobit ćete više od mene, cijelih 5000 dolara. Zar to nije dovoljno? Pozabavimo se našim dužnostima, a prije toga obavimo te formalnosti. Evo, i tebi tvoj dio. I pozdravam vas, momci. Ne, izgubite glavu. Ne trošite bez veze. Štedite. Hej, samo trenutak, potišite se ovdje i potvrdite tako da sve treba biti u redu. Tako je, slažem se, visosti. Potpisat ću prvi da vidite da želim surađivati. Pa, ovdje piše da sam dosta oto podmirena i sva naša potraživanja. I za osnovci plaćanja. Naravno, prebrodimo prošlost. Započnemo novi život, potrebna nam je željezna disciplina. Pa, ipak, dobili smo 5000 dolara. Odjedanput. Nismo ni očekivali one zaostatke. Ali istinu na volju. Nismo ni očekivali ovaj novac. Jupi, bogati smo! Što novac učini od ljudi, od običnih građana, postanu povampirena čudovišta. Visosti, zahvaljujući svom engleskom odgovoru i stoljetnoj tradiciji, ja sve promjene u životu podnosim bez osjeća, ali ipak ću prihvatiti jedan postić. A ti, zar ćeš odmah ići sve potrošiti? Cvjećarnica, mogu li dobiti slobodan jedan slobodan dan? Svakako, izaći ćemo zajedno van iz cvjećarnice. Nalijepi na vrata, zatvoreno zbog dobitka, bilo bi u redu. Evo, visosti, gotovo je. Mogu li ja sada ići? Pa ne znam što još čekaš. Živio bogat sam! Gle, kako trči taj vječni bolesnik, kandidat za smrt. Novac smo više koristi nego lijekovi, svi lijekovi svijeta. Ali postavlja Božje poslove koje moram obaviti. Moram požuriti na tržnicu. Mogu bi prvo uzeti ove špičolke, zatim ove mokasine i na kraju sandale za ljetna vremena. Uuu, kolike cijene. Ha, sva sreća, pun sam para, moj! Okreni se, daj pare, broj do 1000, ili ću ti prosvirati lubonju. Oprosti, ja ne znam brojati do 1000, znam samo do 100. Čuo sam da si pun para, želim se olakšati. Lopo! Dobro, rekao sam to samo onako, šajim se. Broj po 10 do 100, pa smo na istom, promatram te. 80, 50... 45, 60... Sad moram pronaći onog drugog, znam gdje se nalazi. Užas, koliko sam već potrošio.
Pa zar će sve 5000 otići na lijekove? Ruke Luiz, ovo je pljačka. Jau, kakav nesretan dan. I to pljačkan upravo sad. Nisi valjda svih 5000 potrošio na lijekove? Nisam, gospodine pljačkašu. Ostalo mi više od 4000. Nemojte pucati. I ovako sam bolestan. Još mi samo fali trovanje olovom. Jo, nisam namjeravao ovdje parkirati. Kažem ti, možemo dvostručiti novac na kojskim utrkama. A pogotovo sad tu nije broj 1. Da nas prevari. Što ako sve zgubimo? Dvojica smo. Imamo 10000. To je lijepa svota. 10000 dolara. Obrali mi toliko treba. Glas dolazi od ozgo. Rijužavi se metal noko! Stavite sam novac u ovu vrećicu. Omakli se i ko pucam. Da, stavit ćemo. Stavi! Nemoj. Sad napred stupajte žvižduće. Dopušta vam da sami odredite melodiju. Ja ću starac u noći. Ja ću karčenje mat. Sad sam se riješio i budala. Još mi samo ostao onaj jedan. Momci, što držite ruke u zraku, zar je to neka moda? Pogledaj nazad. Straga! Nema nikoga. Nikoga? Nikoga! Neki veliki lopov nam je ukrao 10000 dolara. Nije mogao daleko pobjeći. Je! Kako je to moguće? Ako tako visi, treba bi se vidjeti. Dajte nešto jadnom starcu. Ruke u iz, gospodine! Sviđa mi se vaš ključ koji podsjeća na one koji čuvaju blagane pune novca. Dobro ste upućeni, trebate li ga možda? Naravno da ga želim, iako sam slijep, volim se ga staki srčao. Saj ga na pot! Ako nešto pokušaš, pucam! Hvala ti na ključe, a sad ti imamo po toj tvoje pajete glavice. Kolica su daleko, namučit ću se kad dođem do njih. I onaj najopasniji je sređen, sad je na redu gruf, on sigurno obavlja dijelove. Evo, kako sam i slutio. Starac bi sigurno sam novac potrošio na razne gluposti. Moramo intervenirati u pravi trenutak. Ah, kakva prilika. Njegov visir će sigurno biti zadovoljno sa mnom. Ovako nam je biciklu već dulje vrijeme trebao. 500 za njega. 500 za vreću puno materijala. I ostalo mi 4000. Taman za mene. Ah, strelica. Super su neki dječak igru Indijanca. Treba to odmah popraviti. Ruke u vis! Stani biciklistu, ja sam kolekcionar novca. Znam da ga imaš gomilu. Vadi ga ako ne želiš umreti. Nikada. Radije smrt nego da mi neko opljačka novac. Kad te ubijem, ušću ti novac i bicikl. Ako želiš ostati živ, ušću ti samo novac. Ako je tako, onda to nije pljačka, nego sporazum. Opredjeljujem se za bicikl. A, 4000, potrošili smo 1000 arku. Da, ali obavio sam dobar posao. A, moja plahta! Neko mi je ukrao plahtu! Nađite ga da ga zdravim! Evo ti mali poklon, zašto si mi omogućio pljačku? O, hvala li! Sada ništa ne vidim! Žurim, žene su ljute kad su plahte u pitanju. Tu si, ti se igraš s mojom plahtom! Gospodro, pa nemojte biti tako nemilosrdni. Ako je neko nemilosrdan, onda si to ti. Kakav strašan dan, nedostaje mi hrabrosti. 20, 80, 50, 30. Što radiš ovdje? Onaj pljačkaš mi je rekao da broj 10 puta do 100. I onda mi je sve uzeo, da makar sam htio kupit svoje najbolje cipele. Ta lopo bi sigurno znao da imamo novce. Koliko ima takvih ljudi? Ali nabavio sam nešto lijekova prije nego što me opljačkao. Ali ne sve, kakve li štete? Pa što govoriš, Bubina, što ciljaš? Nedostaju sir Oliver i Grumf i broj 1. Sir Oliver i Grumf nisu sposobni za tako što, ostaje samo broj 1. Što te brljaš, Bubi, njegova visost, upravo nam je on dao novac, toliko se brinuo o njemu. Upravo zbog toga, pokazuje previše ljubav prema tom novcu. Vaše povjerenje me boli, a me očeše boli glava od onog stepca koji me udario, pa mi je uzeo ključ od bankovnog pretinca u kojem sam stavio novac. Ose samo njegov visac, jedino on može odglumiti stepca. Bobe, pričaš gluposti. Vijest zbog krađe tvojeg novca dopusti da pravilno razmišljaš. Da, imaš pravo. Mene opljačkao neki debeli. No, krugli ko balon! Jesi imao neki kritički naglasak? Znači, ose bila dvojica, možda čak i trojica. I moj je bio debel. Izgleda slično kao vaš. A ne možemo sumnjati njegovu visost. To bi bilo ispod časti. Kragu, vi ste najpametniji, sve znate, ali možete li ga točno opisati? Znate li što mi se dogodilo?
Stidim vam se ispričati do kraja. Ne uzdiši, Starkin. Vjerujem da sam pogodio. Da li je bio debel kao svinja, visio kao bandera ili slijep kao magarac? I uzem ti sve pare, zar ne? Nije bio debel, niti bandera. A zapravo ga nisam ni vidio. Ali mi je ipak uzelo 4000. Šta se to može? Pokrala su nas trojica. Ostali smo bez jednog centa. A što je najgore, potpisali smo da nas izbrišu sve naše zaostale plaće. Ha, jesam ih nasavario. Akcija! Akcija! Jebano! Akcija! Pa... Što Novak učinio? Ajde dalje. Što no? Ti rekao da. Dobar, ja ću se zadovoljiti. Nema dozor šansa. Započnemo novi život. Možemo krenuti u nove pustolovine. Ne